Ernesto Cardenal rođen je 1925. godine u Granadi u Nikaragvi. Bio je pjesnik, katolički svećenik, teolog teologije oslobođenja, socijalni aktivist i marksistički revolucionar. Svjetsku slavu stječe sredinom 60. godina prošlog stoljeća upravo pjesmom koju ćemo čuti, molitvom za Marilyn Monroe. A kultni status danas uživa također zbirke epigrami i psalmi, kao i komentari evanđelje seljaka Solentiname. Knjige su mu prevedene na veliki broj stranih jezika i smatra ga se jednim od najznačajnijih pjesnika Latinske Amerike. Umro je u ožujku 2020. U nedjelju prvog dana ožujka 2020. godine u svojoj 95. godini u Managvi, glavnom gradu Nikaragve, umro je Ernesto Cardenal, jedna od posljednjih mitskih figura Latinske Amerike. Nakon Cardenalove smrti Juan José Tamayo, direktor katedre za teologiju i vjerske znanosti Ignacio Ellacuría sa sveučilišta Carlosa III u Madridu, biranim nam je riječima barem donekle pokušao prikazati lik Ernesta Cardenala i objasniti kakav nas je to čovjek napustio i otišao u jednu drugu stvarnost u koju je tako duboko i iskreno vjerovao. Po Tamayu napustio nas je teolog i pjesnik, mistik i političar, svećenik i prorok, Nikaragvanac i građanin svijeta, monah i revolucionar, borac i esteta, solidarist i usamljenik, komunist i evangelik, kršćanin i marksist, vjernik i anti-idolatrik, čovjek s ovog i s onog svijeta. Gospode, primi ovo dijete cijelom svijetu znano po imenu Marilyn Monroe, iako to uistinu nije njeno pravo ime, ali ti poznaješ njeno pravo ime, ime siročeta silovanog u 9. godini i trgovkinje koja se pokušala ubiti u 16. i koja sada dolazi pred tebe bez ikakvog make-upa, bez svojeg agenta za odnose s javnošću, bez fotografa i bez potpisanih autograma, poput usamljenog astronauta suočenog s galaktičkom noći. Još kao mlada sanjala je sebe golu u crkvi, kako piše u Time magazinu, pred prostrtim mnoštvom pognutih glava i morala je hodati na prstima kako ne bi uznemirila glave. Poznaješ naše snove bolje od psihijatara. Crkva, kuća, pećina, sve je to sigurnost majčinjih nedara, ali ima tu još nešto više od toga. Te glave predstavljaju njene obožavatelje, to je jasno. Gomila glava u tame i zraka probijajuće svjetlosti, ali hram nisu studiji 20th Century Foxa. Hram od mramora i zlata, hram je njenog tijela, gdje sin čovječji sa bićem u ruci istjeruje mjenjače novca 20th Century Foxa, koji su tvoju kuću molitve pretvorili u lopovsku izbu. Gospodine, u ovom svijetu kontaminiranom grijehom i radioaktivnošću, sigurno nećeš biti strog prema njoj koja je samo jedna mala prodavačica. Ona je poput svih djevojčica sanjala kako će postati filmska zvijezda i njen san je postao stvarnost, ali ona koja živi u Technikoloru. Ona je samo glumila po scenariju koji smo joj dali,
scenariju naših osobnih života, a to je bio jedan apsurdan scenarij. Oprosti joj, Gospodine, i oprosti nama ostalima zbog našeg 20th centurya, zbog te super kolosalne produkcije na kojoj smo sve radili. Gladovala je za ljubavi, a mi smo joj ponudili sredstva za smirenje. Za njenu tugu, zato što nismo sveci, predložili smo psihoanalizu. Sjeti se, Gospodine, njenog rastućeg straha od kamere i njenog zaziranja od šminke. Inzistiralo se na šminkanju po svakoj sceni. I kako je njen užas rastao sve veći i kako je sve više kasnila u studije. Poput svake prodavačice u dućanu, ona je sanjala postati zvijezdom kinematografa. I njen je život bio nestvaran, isto kao jedan san interpretiran i arhiviran od psihijatra. Njene su romanse bile poljubac sa zatvorenim očima, a kad bi otvorila oči našla bi se pod reflektorima i onda bi ugasili reflektore. Skinuli bi zatim oba zida sobe. Bila je to filmska scenografija. U međuvremenu bi režiser ošetao sa notesom u ruci, jer scena je već bila snimljena. Ili poput plovidbe na jahti, poljupca u Singapuru, plesa u Riju, primanja u zadnju vojvode i vojvotkinja od Windsora, viđena u uskoj sobi njenog bijednog apartmana. Film je završio bez posljednjeg poljupca. Našli su je mrtvu s rukom na telefonu, a detektivi nisu mogli otkriti koga je to htjela nazvati. Bila je poput netko ko je izabrao jedini prijateljski glas i čuje samo onaj snimljeni na kazeti koji kaže wrong number. Ili poput nekog ranjenog od gangstera koji poseže u grču za isključenim telefonom. Gospode, tko god je bio taj koga je željela nazvati i nije ga nazvala, možda je to bio netko ili nitko čiji broj nije zapisan u telefonskom imeniku Los Angelesa. Odgovori joj na poziv ti.